daleko najveća greška koju svi radite, a ja bi to trebao stvarno dobro znati, je tražite brze popravke teških kroničnih oštećenja samoga koljena, kao i u svim bolestima i operacijama. I vaš prvi izbor uvijek će biti liječenja koljena pod navodnicima, korištenje kemijskih sintetskih lijekova. I to je daleko najveća greška što možete napraviti za svoje zdravlje, jer zdrav način života i prirodne lijekove ostavljate kao najzadnju opciju, a trebala vam biti prva opcija liječenja bolesnih koljena. I šta vi radite? Vas kada počnu boleti koljena, recimo sa 40 godina, vi popijete nekakve kemijske tablete kao što se nazivaju nesteroidni protuupalni lijekovi, recimo Brufen i slično. I vama u kratkom vremenskom periodu se bolovi upale smire i vi možete živjeti normalno sa takvom koljenima mjesec, dva, neki čak možda godinu, 2 dana. Međutim, drugi puta kada se vama stvore problemi kao bolovi, otekline i slično, vi ćete piti puno više lijekova. I sada ubrzam priču, najčešće proces artrotskih promjena koljena traje dugi niz godina. Počete sa jednom tabletom dnevno i na kraju svi ćete završiti na operaciji koljena. Ja vam to ne morate meni vjerovati, možete samo pogledati statistike bolesnih koljena u zadnjih 25 godina. Danas u Europi je 300% više žena, tako i muškaraca, od oboljelih koljena nego što je bilo prije 25 godina. Sve liječimo injekcijama, tabletama i operacijama. I to je sve u potpunosti pogrešno, jer tad će vaša bolest doći u zadnju fazu i onda na kraju krajeva ćete morati operirati koljena.